U Hrvatskoj je, kako prenosi Glas Slavonije, prošle godine zabilježena rekordna proizvodnja soje od čak 195 tisuća tona. To je značajno više nego godinu ranije, kada je proizvedeno 131 tisuća. No isto tako važno je istaknuti da su i površine pod sojom gotovo udvostručene. Lani je sojom bilo zasijano 88 tisuća hektara, a godinu ranije 47 tisuća. Povećanju površina pod sojom, smatra se, svakako je pridonijela i provedba međunarodnog projekta Dunav soja, koji ove godine obilježava petu godinu postojanja. Među potpisnicima deklaracije su zemlje Dunavske regije, a među prvima je bila Hrvatska. Danas Dunav soja predstavlja 210 tvrtki, organizacija i institucija.